U Republici Srpskoj prije podne će biti umjereno do pretežno oblačno i uglavnom suvo vrijeme. Slaba kiša će padati samo ponegdje na jugozapadu i jugu. Tokom dana toplije i promjenljivo oblačno u sunčane periode. Više oblaka bit će na jugu gdje će i dalje biti uslova za povremenu slabu kišu. Počet će da duva umjeren juga, u krajini povremeno jak. Najviša dnevna temperatura danas se kretala od 8 do 15 stepeni. Sutra jutarnja temperatura od minus 1 do 7, u višim predjelima na istoku od minus 3 stepena. Najviša dnevna od 12 do 18 stepeni Celzijusovih. U utorak će se zadržati toplo, ali promjenljivo oblačno uz jačanje južnog vjetra. Slaba kiša će početi na jugu i zapadu, a u noći će kiša zahvatiti većinu predjela. Dnevna temperatura bit će od 14 do 20 stepeni Celzijusovih. U srijedu nas očekuje svježije i oblačno uz umjerenu kišu. Zbog zahlađenja na planinama će kiša preći u snijeg, ali do kraja dana padavine će prestati. Dnevna temperatura bit će od 5 do 11 stepeni. U četvrtak nas očekuje pretežno sunčano vrijeme uz malo oblaka i postepeno toplije. Dnevna temperatura od 9 do 15 stepeni Celzijusovih.